međunarodni marketing sportskog kluba bila je tema predavanja kojeg je direktor HNK Rijeka Vlado Čohar održao studentima Ekonomskog fakulteta. Suradnja Ekonomskog fakulteta Riječkog nogometnog prvoligaša traje uspješno već duže vrijeme. Studenti i studentice svojim idejama potiču ljude iz kluba na nove ideje, a budući akademski građani dobivaju uvid u sve specifičnosti rada sportskog kluba. Sve što radimo i kroz marketing i kroz odnose s javnošću i kroz komercijalu tiče se tema koje obrađuju i studenti. Naravno da se nadamo da će jednog dana ti mladi ljudi, da li kroz rad u sportu, da li kroz rad u nekim drugim tvrtkama, biti još više upoznati sa nekakvom problematikom uopće rada u sportu, u sportskom menadžmentu, i smatramo da je to dugoročno jako dobro zato što ćemo dobiti potencijalne partnere kojima će ta tematika biti jasna. A mislim da je to zapravo veliki privilegij da dobijemo uopće u jednom gradu kao što je naš takvu suradnju s jednom tako bitnom institucijom, i kao što sam rekao, to je i bit će naša dugoročna strategija da surađujemo sa svim fakultetima, naročito s ekonomskim. Katedra za marketing vrlo često poziva ili kao gostujuće predavače ili idemo u goste uspješnim poslovnim subjektima, pa tako između ostalog smatramo da je s aspekta marketinga vrlo interesantan upravo NK Rijeka, i iz tog razloga smo, evo već ja mislim preću ako se ne varam godinu za redom, došli ovdje. Studentima je posebno interesantno vidjeti zapravo kako klub funkcionira, jer je to jedan poseban proizvod o kojem možda studenti ne razmišljaju. Kad razmišljaju o proizvodu, obično razmišljaju o nekakvim fizičkim proizvodima, i onda im je interesantno vidjeti zapravo klub kao proizvod, događaj kao proizvod, i to im otvori jednu novu perspektivu što se vidjelo danas kroz njihove komentare. Ovakva predavanja i suradnja s poslovnim subjektom u direktnoj komunikaciji iznimno obogaćuje kurikulum studenata i povećava njihove kompetencije koje su kasnije iznimno važne za tržište rada.